Što se tiče afričke svinjske kuge, ministrica Vučković je ovdje sa mnom. Htio bih još jednom ponoviti, s obzirom da je dio ljudi poslušao nekoliko političkih stranaka, pa sad ja da im ne radim marketing, ali moramo to reći da javno shvati o čemu se radi. Dakle, ovo su ljudi koji predvode pojedinci, koji se predstavljaju kao da su poljoprivrednici ili svinjogojci, a najčešće veze nemaju sa svinjogojstvom, koja instruira Domovinski pokret, instruira Most, instruiraju Suverenisti i još neke manje stranke na istoku Hrvatske. Dakle, pravi, stvarni predstavnici svinjogojaca, poljoprivrednika, okupljeni su u okviru drugih udruženja, u okviru Hrvatske poljoprivredne komore, s kojima smo razgovarali prošloga tjedna o supstanci, o mjerama i sve ono što ovi ljudi rade, a to su ljudi inače koji nisu nesklonni govoru mržnje na društvenim mrežama, u ranijim situacijama COVID-19, u situacijama drugih političkih tema, jednostavno su vjerojatno i plaćeni, izmanipulirani i nastoje iskreirati problem koji u biti oni stvarno niti ne osjećaju, niti imaju ikakav legitimitet zastupati. To je vrlo važno da javno shvati politički orkestriran prosvjed dijela ljudi iza kojih stoji nekoliko oporbenih političkih stranaka. To je ključna poruka jer vidim da ona nije nekako prošla u medijskom prostoru i zato ovo govorim da nemamo dilema. Dakle, ovi svi naslovi sada po portalima nekih, recimo to tako, utjecajnih medija su biti lažni. Pravi naslov treba biti DP, Most, Suverenisti i još neki izmanipulirali nekoliko poljoprivrednika, a na čelo stavili ljude koji sa svinjogojstvom veze nemaju, ne bili kreirali naslove da je neka velika drama sa afričkom svinjskom kugom. Što je istina? Istina je prvo da nema cjepiva za afričku svinjsku kugu. Ne postoji. Unatoč tome što na društvenim mrežama možete čitati brojne laži, dezinformacije, manipulacije, da postoji sigurno cjepivo, ali da ga eto valjda zločinska vlada neće kupiti ili nabaviti. Nema lijeka za afričku svinjsku kugu. Pa ako ga nema, onda ga ni ta zločinska vlada valjda ne može nabaviti i distribuirati. Dakle, to su sve teze koje su eteru, koje otklanjamo, odbijamo i važno je da ljudi znaju što je činjenica, a što je laž. Treće, mjere koje se poduzimaju su jedine moguće mjere za zaštitu od afričke svinjske kuge. To su naredbe o mjerama ograničenja, kako bi se širenje ove bolesti smanjilo. Ukoliko dođe do zaraze, nažalost, nema druge situacije, ako nemate cjepivo, nemate lijek, može se jedino ići sa usmrćenjima onih životinja koje su zaraženi i onih koji su bile blizu zaraženi. Sve to ovisi o razini biosigurnosti. A ta biosigurnost je na stupnjevima 0, 1, 2, 3, 4. Što je biosigurnost niža, a to znači da onaj ko se bavio svinjogojstvom, unatoč preporukama koje su bile izdane tih godina, nije dovoljno učinio da zaštiti, kad nema afričke svinjske kuge, svoje svinje od potencijalne zaraze. Dakle, to je politička bit ovdje. Pa onda oni koji imaju nizak stupanj biosigurnosti su došli u poziciju da su, nažalost, njihove svinje zaražene. Međutim, budući da ova vlada brine o hrvatskom selu, brine o hrvatskom seljaku, brine o hrvatskom poljoprivredu, brine o hrvatskom svinjogojcu, onda smo mi već do sada, u proteklih nekoliko mjeseci, donijeli odluke vrijedne 30 milijuna eura i niz konkretnih programa i mjera kojima će se a. nadoknaditi šteta onima kojima su svinje oboljele ili su uginule ili su usmrćene, b. kompenzirat će im se nemogućnost njihovog djelovanja, dakle njihova ekonomska aktivnost, kako ne bi došli u ugrozu, ni oni ni njihove obitelji. I zato je tih 30 milijuna eura već odlučeno. Do sada je, prema zadnjim podacima Ministarstva poljoprivrede, isplaćeno preko 7 milijuna eura za više od 1150 posjednika, dakle onih koji su imali svinje. I s te strane, mislim da ćemo intenzivirati, to je jasan nalog ministrice Vučković svim njenim službama, da se ubrzaju isplate poljoprivrednicima i da se maksimalno učini da se zaraza i dalje smanjuje. Mi trenutno imamo fazu smirivanja zaraza ove bolesti
I naravno da, kao i mnoge druge zemlje, ponavljam još jednom, i to isto treba puno ponavljati, jer ni to se ne prenosi, nije Hrvatska jedina zemlja u kojoj postoji ova bolest, ta bolest postoji trenutno u 14 zemalja u Europi, u našem dijelu Europe postoji u Grčkoj, postoji u Bugarskoj, postoji u Rumunjskoj, postoji u Srbiji, postoji u Bosni i Hercegovini, postoji u Mađarskoj i postoji u Italiji. Nažalost, virus postoji. I mi činimo sve ono što bi činile i druge uređene zemlje, osobito članice Europske unije, koji su prihvatile određeni i to viši stupanj, standard biosigurnosti u ovakvim situacijama.